Ako ti se dešava da prolaziš kroz život bez jasnog smisla i cilja, vjerovatno nisi svjesan šta ćeš žaliti za 10 godina. Na kraju ću ti pokazati kako da izbjegneš tu žalost i počneš graditi život koji ti donosi zadovoljstvo i smisao. Ja sam autor ovog kanala Snaga uma, koji je posvećen motivaciji i razvoju snažnog mindseta. Pre samo 10 godina, naš život će izgledati potpuno drugačije. Neke odluke koje donosimo danas direktno će uticati na našu budućnost. Pitanje je, da li smo svjesni tih odluka i njihovih posljedica? Žalost je jedna od najgorih emocija koju možemo osjetiti, jer nas ostavlja sa osjećajem što ako i zašto nisam. Da bi izbjegli tu žalost, potrebno je shvatiti koje su to stvari koje će nas za 10 godina držati budne noću. Evo nekih od njih. Prvo, neostvareni ciljevi i snovi. Ako imamo neke ciljeve i snove, ali ih ne ostvarimo, vjerovatno ćemo žaliti što nismo riskirali i pokušali. Drugo, neočekivani iznenadni događaji. Život je nepredvidljiv i mogu se dogoditi stvari koje ne možemo kontrolirati, ali možemo kontrolirati našu reakciju na te događaje. Treće, neispravljene greške. Svi će napraviti greške, ali ako ne naučimo iz njih i ne ispravimo, možemo žaliti što nismo bili mudriji i razboritiji. Četvrto, nepostignute mogućnosti. Ako imamo želju za nečim, ali je ne realizujemo, možemo žaliti što nismo iskoristili prilike. Peta stvar, loši odnosi. Odnosi sa drugima su važniji i ako ih ne održavamo, možemo žaliti što nismo bili bolji prijatelji, partneri ili roditelji. Šesta stvar, nezdravi navici. Ako imamo navike koje nam štetuju, kao što su pušenje, prekomjerna konzumacija alkohola ili loše ishrane, možemo žaliti što nismo bili svjesni i brinuli o svom zdravlju. Sedma stvar, nekontrolisani strahovi. Strahovi mogu biti paralizirajući i ako ih ne savladamo, možemo žaliti što nismo bili hrabriji i samosvjesniji. Osma stvar, neprocijenjena sreća. Ako ne cijenimo ono što imamo i ako smo nezadovoljni, možemo žaliti što nismo bili bolji čuvari svog blaga. Da bi izbjegli ove žalosti, potrebno je započeti rad na sebi i svojim ciljevima. To znači da moramo biti svjesni naših odluka i njihovih posljedica, kao i da moramo imati hrabrosti da riskiramo i pokušamo ostvariti svoje snove. Moramo biti voljni učiti iz svojih grešaka i neispravljivih mogućnosti, kao i da moramo biti svjesni svojih navika i strahova. Na kraju ću ti pokazati kako da izbjegneš tu žalost i počneš graditi život koji ti donosi zadovoljstvo i smisao. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, potrebno je prvo shvatiti šta te sprečava da to učiniš. Moguće je da te sprečava strah, nezadovoljstvo ili nedostatak motivacije. Bilo koji od ovih razloga, bitno je shvatiti da ti imaš moć da promijeniš svoj život i da počneš graditi ono što želiš. Kako bismo to postigli, potrebno je pratiti neke korake. Prvo, moramo shvatiti šta želimo postići i što nas sprečava da to učiniš. Drugo, moramo napraviti plan i postaviti ciljeve. Treće, moramo biti voljni riskirati i pokušati. Četvrto, moramo biti voljni učiti iz svojih grešaka i neispravljivih mogućnosti. Peto, moramo biti svjesni svojih navika i strahova i raditi na njihovom poboljšanju. Ako smo spremni da započnemo rad na sebi i da razvijamo mentalnu snagu, onda smo spremni da počnemo graditi život koji nam donosi zadovoljstvo i smisao. Na kraju ću ti pokazati kako da izbjegneš tu žalost i počneš graditi život koji ti donosi zadovoljstvo i smisao. Kako da to postigneš? Kroz samo nekoliko koraka. Prvo, moraš shvatiti šta te sprečava da radiš na sebi. Drugo, moraš napraviti plan i postaviti ciljeve. Treće, moraš biti voljan riskirati i pokušati. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.